Dobro jutro, lijepi pozdrav iz Darde. Evo, pričali smo malo o nogometu, o Bayernu, čini mi se, a i nogometni klub Osijek, vjerovali ili ne, baš danas slavi rođendan i to 68. Uspio sam upamtiti datum. Na početku se nije baš zvao nogometni klub Osijek, nego nogometni klub Proleter, ali zanemarit ćemo sada te godine. Dakle, 47. je osnovan klub. Ja sam ovdje u Dardi kod Osijeka, upravo negdje s ovog mjesta, iz ovog prekrasnog dvorca plemičke obitelji Esterhazy. Počeo je ili završio, ako hoćete, most, drveni most Sulejmana Veličanstvenog koji je vodio preko Močvare od Osijeka do Baranje, do naše Darde. Ovaj dvorac, inače, koji vidite, je sagrađen sredinom 18. stoljeća, nalazi se u jednom prekrasnom parku, ovako je mir, tišina, prekrasno zimsko jutro, jedan rekreacijski centar je iza. Danas dvorac je jedan od bisera naše kulturne baštine, pokriven prašinom, kao što se može i vidjeti, jer je, eto, u vlasništvu lokalne samouprave, traži se investitor, plan je da se ovdje napravi jedan hotel sa 5 zvjezdica u jednom prekrasnom baranjskom okruženju. Nadam se da će se i pronaći investitor kako bi ovaj biser uistinu uskoro i zasjao. Noć je, znači, protekla sasvim u redu, kažem iz centra 112, da nije bilo nikakvih problema, a od današnjeg događaja najavit ćemo kako u Virovitici u podne otvara se 20. jubilarni sajam gospodarstva, obrtništva i poljoprivrede Viro Expo 2015. Otvorit će ga predsjednica Hrvatske, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. 26 zemalja predstavlja se na sajmu, a zemlja partner je Mađarska. Danas premijer Milanović dolazi u Županju i u CERN-u kako bi posjetio nekoliko tvrtki koje zapošljavaju mlade osobe, a ovdje će u baranjskom imanju Mitrovac biti otvorena i bioplinska elektrana snage 2 MW u vlasništvu naše velike poljoprivredne tvrtke. Najavit ću još ponoviti zapravo priču od jučer kako je danas premijera predstave Harmsijek Marija Kovača danas u 20 sati u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku, a ovdje od Darde, evo, danas počinju i do nedjelje traju dani okupljanje i susret lovaca i novinara. Čućemo u našem drugom javljanju o čemu se radi. Riječ je o memorijalu našeg, posvećenom našem dragom kolegi, nažalost preminulom novinaru Hrvatskog radija Dušku Radiću. Čujemo se zajedno sat vremena. Doviđenja. Mi ćemo sad opet malo do Slavonije. Kao što je Davor najavio, vidjet ćemo na koji način se okupljaju lovci i što oni rade u ovo doba godine i koje se drage osobe prisjećaju. Tako je. Dobro jutro još jednom iz lovačkog društva Fazan u Dardi. Odakle se javljamo zbog toga što će ovdje biti održan jedan okrugli stol zanimljiv i bit će održano druženje novinara, lovaca i jedan zanimljivi lov. Kako bismo se locirali, tu je s nama gospodin Dražen Cvetko, predsjednik lovačkog društva Fazan iz Darde. Dobro vam jutro, prije svega. Dobro jutro vama i svim gledateljima Hrvatske televizije. Ovdje na tisuće fazana oko nas. Da, lovačko društvo Fazan Darda ima vlastitu fazaneriju, kapaciteta proizvodnje 30.000 jednodnevnih pilića. Ova dva ovdje su ovako samo izložbeni primjerci. Da, to su prirodni fazane, nisu iz... Čujem da imate 70 ovdje članova, je li? Da, lovačko društvo Fazan Darda broji 70 članova, gospodari zajedničkim lovištem 14x155 Darda, kapacitet u stvari 8500 hektara površine. Evo, hvala vam lijepa, no glavni organizator cijele ove priče i memorijala Duška Radića, našeg poznatog radijskog legendarnog voditelja, urednika, organizator ovoga skupa je Hrvatski lovački savez, gospodin Đuro Dečak. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Kako ste jutros? Pa jako dobro. Ovako, kad ste u društvu lovaca, najbolje se osjećate? Ja sam uvijek u društvu lovaca, znate, jer mi se konstantno se družimo već, evo, ja sam 17 godina u Hrvatskom lovačkom savezu. Dakle, nema nepoznanica po tom pitanju. A novinari lovci se druže dosta više, više od 20 godina već na ovakvim okupljanjima. Pa je, entuzijasti kao pokojni Duško Radić su zaista ljudi koji su taj povratak prirodi vidjeli upravo kroz lovstvo, što je po meni naravno vrlo pohvalno. Nažalost, prerano nas je napustio naš Duško i u čast njegovu i zahvalnost za sve ono što je dao u lovstvu, mi smo odlučili prije 2 godine da ćemo organizirati memorijal Duška Radića. Prošle godine smo to napravili u lovu na divlje svinje, ove godine ćemo ovdje u
u Dardina Fazana. Dolaze novinari, mi pozovemo sve, u stvari oni imaju svoju udrugu. Oni su domaćini, da tako kažem, a logističku potporu daje Hrvatski lovački savez. Danas očekujem jedno lijepo druženje, pa nadam se da će dio njih, ako im posao bude dozvolio, ostati sutra, i sutra ćemo se malo još družiti, naravno kroz lov. Neki podaci kažu da u Hrvatskoj ima 60.000 lovaca. Znali se koliko je od njih novinara? Pa imamo 62.000 onih koji su članovi kroz razne lovačke udruge ili društva. I još bar 10.000 ljudi koji su, da tako kažem, slobodni strelci, ili to zakon o lovstvu dozvoljava. U svakom slučaju mi računamo sa 10.000 stranaca da u Hrvatskoj godišnje lovi oko 90.000 lovaca. Okrugli stol nosi naziv turizam, gospodarstvo i lovstvo i mediji. Što zapravo lov danas u hrvatskom turizmu znači? Koliko naša zemlja uopće ima koristi od toga u smislu turizma? Pa koristi je iz godine u godinu sve veća. Naime, ne možemo zaboraviti da su minsko zagađena površine, kao što je upravo ovdje i u svom slivu rijeke Drave, lovištu u Podravlje, je to što nas jednostavno odbija strance. Pa sjećamo se one 99. godine nesreće koja je bila u Voćinu, gdje su nastradali kolege iz Austrije, ali malo pomalo se to iz godine u godinu vraća onaj broj, ili približno onom broju koji smo imali prije nesretnog Domovinskog rata. Resursi su fantastični. Međutim, kao i u svakom drugom biznisu, a lovstvo je upravo biznis, ne možete očekivati nekakve bolje rezultate bez kvalitetnog ulaganja. Naši lovački domovi, poglavito ovdje u Slavoniji i Baranji, su gotovo svi bili razrušeni. Evo, hvala Bogu, ovaj dom je ostao sačuvan. Neke revitaliziramo, neke izgrađujemo nove. Dobili smo taj, da tako kažem, zamašnjak na način da je Ministarstvo poljoprivrede i šumarstva stavilo u mogućnost da se sufinancira također izgradnja lovačkih domova. Dakle, ako složimo tu infrastrukturu, garantirano da će lovni turizam doći na svoje grane. Prije toga, naravno, moramo očistiti prostore od minsko-eksplozivnih sredstava. Evo, hvala vam lijepa, toliko za ovo javljanje. Još jedan put se sjećamo, dakle, našega Duška Radića. Vama želimo uspješan lov i da nastavite ovu tradiciju sjećanja na našega kolegu novinara. Doviđenja, dobra pozdrav kob, se kaže. Dobra kob, to je evo naš pozdrav kojim pozdravljamo jutro sve lovce u Hrvatskoj.